Hvala lijepo. Pa počet ću svoju raspravu sa jednim podsjetnikom. Ove godine negdje u proljeće podnesao sam prijedlog zakona, ovog istog zakona, jednog od ova tri zakona, Zakona o područjima od posebne državne skrbi, s ciljem da se omogući povoljnija legalizacija objekata stanovnicima koji su živjeli upravo i žive i sad upravo u tim jednom od tih područja koje su bile ratom zahvaćene, sisačkom prigradskom naselju Komarevu. To je, cilj toga je bio normalno da upravo tim ljudima koji su prošli ta ratna stradavanja, odnosno ta naselja koja su uslijed ratnih razaranja više manje devastirana, da im se barem na neki način pruži mogućnost da lakše financijski otrpe taj dio. Međutim, sluha nije bilo i onda smo dobili prijedlog, ne jednog nego ova tri zakona, u kojem predlagatelj kaže da je cilj uravnoteženi razvoj, što je u stvari kao prelazno razdoblje do donošenja novog zakona o regionalnom razvoju. Moje osobno mišljenje, a mišljenje Kluba zastupnika Hrvatskih laburista je da ovo prijelazno razdoblje, kako je ovdje naznačeno, da u stvari će samo pogoršati situaciju. Apsolutno podupiremo ideju da treba pomoć svima onima kojima je pomoć potrebna, da to nisu samo područja koja su ratom zahvaćena, ona iz prve i druge skupine Zakona o područjima posebne državne skrbi, ali mi sad dolazimo u situaciju da predlagatelj kaže sad ćemo to proširiti jer nisu samo ta područja zahvaćena sa teškoćama, nego su to i druga područja koja nisu bila u ratnim sukobima. I onda kaže proširujemo područje na koje će se to odnositi i ušteda za državni proračun će iznositi 35 do 40 milijuna kuna. Pa to samo još iluzionisti mogu napraviti, David Copperfield i slični, da određenu sumu novaca dijelim na vas više i sad će mi na kraju još ostati. Mislim da ovo stvarno malo kontradiktorno samo sa samim sobom. Jednostavno nemoguća misija. Ne možete podmiriti sad na jedan put više općina, više gradova i tvrditi da vam je na osnovu takve podjele ostalo 35 do 40 milijuna kuna, što stoji u ocjeni potrebnih sredstava. Moram podsjetiti da su direktne štete, ratne štete na ovim područjima, govorim prvenstveno o područjima posebne državne skrbi i gradu Vukovaru, direktne štete su bile nešto oko 140 milijardi kuna i mislim da je to već neko danas spominjao, da je Republika Hrvatska do sada uložila negdje oko 40 milijardi kuna i to je razlika od cirka nešto manja, ali recimo otprilike oko 100 milijardi kuna. Ta razlika se ne može s ničim nadoknaditi osim ako sredstva se ulože. Znači nikakvim ne znam, uljepšavanjem izraza, jer ovo ništa drugo nije nego ajmo terminološki promijeniti stvari pa reći e sad će biti bolje. U nekoliko navrata su replike bile i puno govornika je upozorilo na to da porez na promet nekretninama će sigurno biti destimulirajući faktor i da obrazloženje koje je predlagatelj ovdje naveo je u najmanju ruku sporno. Nekoliko kolega je našlo za shodno da to obrazlaže, ako neka mjera nije dala očekivane rezultate onda ćemo ju ukinuti. Stvar je u tome da ta mjera nije dala očekivane rezultate zato što nije bila dovoljna, a ne zato što je bila loša. Ali sad dolazimo opet do jednog paradoksa gdje predlagatelj konstatira da su to iznosi od
1800 do čak 1168 kuna za Bjelovar, do 2000 i nešto kuna za područje Siska i da su to stvarno zanemarivi iznosi. Ali onda u završnoj rečenici konstatira da ukupan iznos povećanih prihoda za jedinice lokalne samouprave, ali i državni proračun, samo sa ove ocjene, sa ove stavke 33,5 milijuna kuna. Pa sad tu nešto ne štima, ako je to zanemariv iznos za ljude i očito nije dao neke rezultate, ali zašto onda država ga uzima? A očito da ga uzima, i to 33,5 milijuna kuna jednoj državi sigurno ne znači toliko koliko bi značio bilo koje od ovih jedinica lokalne samouprave. Danas je kolega Radoš je spomenuo, čak što više mislim da prilično na neprimjeren način, i odredbu o dječjim vrtićima, pomoćima za dječje vrtiće i jaslice na područjima od posebne državne skrbi. Gledajte, kad vas nešto ne boli, onda o tome možete pričati na sasvim drugačiji način nego kad vas se to nešto direktno tiče. Ali sad ja isto postavio kontra pitanje, pa ću reći na daleko primjereniji način. Što mislite sa aspekta stanovnika Hrvatske Kostajnice, jer taj vrtić je najapostrofiraniji u zadnje vrijeme, kako gledaju na kupovinu automobila Ministarstva unutarnjih poslova kad se recimo odlučilo na kupovinu novih Toyota umjesto Mitsubishija? A razlika u cijeni vam je 230 tisuća kuna po komadu. Pa ko je sad tu lud? Država s jedne strane 230 tisuća po jednom vozilu daje više, a ovdje im je žao dat za vrtiće. Za dječje vrtiće i jaslice. I sad mi kažemo država vodi brigu o tim područjima. Na koji način? Uvjerava te ljude, stvarno nema smisla da živite na tim područjima, ali tamo i onako nema potrebe živjeti. Šta, to nije, to je onako periferno. Jedan dio kolega je danas u raspravi se postavlja na način, gledajte, je to Hrvatska, ali nije, nećemo sad o tome, znate, tamo je loše pa nećemo ni pričati o tome. Ajmo se samo okrenuti tamo gdje je dobro pa pričati o nečem dobro. Evo gledam sad kolege iz Istre i sjetio sam se rasprave kolege Kajina. Ja nemam ništa protiv da Istra iskoristi sve svoje potencijale i da im bude dobro. Ali to ne znači da onima koji su, nažalost, i rat iznesli, i protiv sam toga da se stalno apostrofira rat, ali ako nećemo uvažiti to i ako nećemo tim ljudima pomoći da to krene, da tamo bude na kraju krajeva i djece, jer ako ćemo ukidati vrtiće, ako ćemo ukinuti, ako nema novaca za prijevoz djece u školu, pa ko će ostati živjeti dole? Mislim, to je iluzorno. Danas je kolegica spomenula da djeca iz škole idu kupovati gablec preko granice u Bosnu i Hercegovinu. Pa ja ću vam reći još jedan gori primjer. Još jedan gori primjer što je za nevjerovat. Da djeca iz Hrvatske, nažalost, idu u školu u Bosnu i Hercegovinu. U Republiku Srpsku. Ne zato što je to sad Republika Srpska, nego ona preko granice. Pa koja je to naša poruka? I sad veli, vodimo brigu o područjima od posebne državne skrbi, apsolutno se slažem, i ova druga brdsko-planinskom području, ovo kad kažem posebne državne skrbi, uključujemo i Vukovar u tu priču, da ga ne naglašavam posebno. Što se tiče brige ovog ministarstva, moram spomenuti, jučer smo dobili na naše klupe odgovor na moje zastupničko pitanje koje je postavljeno prilično davno, sad ne znam točno datum, u kojem se postavlja pitanje, odnosno postavio, ja sam ga postavio kao zastupnik, ali pitanje je upućeno od jednog građanina, da li je donesena uredba predviđena člankom 10b stavkom 3 Zakona o područjima posebne državne skrbi kojom bi se uredio način povrata sredstava hrvatskim braniteljima i članovima njihovih obitelji koji su kupili kuće iz vlastitih sredstava na područjima posebne državne skrbi. Rok za donošenje ove uredbe je bio 90 dana od stupanja na snagu, drugim riječima 2.9.2011. a rok za isplatu tih sredstava ističe
2. lipnja 2014. godine. I sad, pazite odgovor, odgovor je stvarno za anale. Za izradu predmetne uredbe potrebno je prikupiti materijale radi utvrđivanja činjenica po kojim modelima su hrvatski branitelji kupili stanove i kuće u državnom vlasništvu, koliko je hrvatskih branitelja kupilo stanove i kuće u državnom vlasništvu, te kolika su vlastita sredstva utrošili za kupnju stanova. Slijedom toga, Državni ured za obnovu i stambeno zbrinjavanje u prijedlogu proračuna za 2014. godinu zatražio je sredstva za provedbu ove aktivnosti. Znači, samo za prikupljanje podataka, a ne za isplatu. Barem ja ovo tumačim ovako. A kad će onda biti isplata? Pa šta radimo tim ljudima? Mislim, stvarno, to su područja od posebne državne skrbi, jedino po nazivu. Čime smo mi pokazali svoju stvarnu skrb prema tim područjima? Mislim da sam već spomenuo ovih 100 milijardi razlike, 100 milijardi kuna razlike između iznosa koji je bio direktna šteta, ratna šteta i onoga što je do sada uloženo. Predškolski odgoj i obrazovanje. Mislim da je kolegica Roksandić danas to spominjala. Ovaj saziv, ove godine, smo propisali novu obvezu jedinicama lokalne samouprave s tog područja. Ali tad smo upozoravali s kojim sredstvima, na koji način to provesti. To nikoga nije briga. Pa to stvarno postoji, dajemo do znanja da postoje dvije Hrvatske. Jedna ona jako urbana, to je isto neko spominjao, 4 velika grada i svi ovi ostali. Pa mislim da nismo zbog toga tu da bi trebali dignuti svoj glas protiv ovakvih rješenja. Stvarni razlog zbog čega se donosi ovaj zakon nije nikako prijelazno razdoblje. Ja pozdravljam ideju da se to riješi na kvalitetan način, jer slažem se s tim da ovaj nije dobar. Ali stvarni razlog donošenja ovog zakona piše ovdje u uvodnom dijelu, gdje kaže nema novaca u državnom proračunu. To je jedini razlog. Sve ovo ostalo je zamagljivanje. Hvala vam lijepo. Prijavljeno je 6 replika. Prvo, poštovani potpredsjednik Doma, Milorad Batinić, izvolite. Hvala, gospodine potpredsjedniče. Naime, kolega Novak, imao sam dojam da ste se u raspravi, kad ste spomenuli zar ćemo proširivati područja, da se ne slažete s time. Naime, ja bih za početak samo, znači članci Ustava koji govore o jedinicama lokalnih samouprava, članak 138 stavak 3, država je dužna pomagati financijski slabije jedinice lokalne samouprave u skladu sa zakonom. Činjenica je iz analiza, meni je samo žao što imali smo i jednu točku dnevnog reda, analiza naplate, odnosno izvješće, revizorsko izvješće, analiza naplate u jedinicama lokalne samouprave gdje smo imali određenu materiju. Isto tako, žao mi je što prije ovog zakona nismo mogli dobiti nacrt prijedloga zakona, dobro, on je doduše u javnoj raspravi, da se raspravi ovdje o regionalnom razvoju. Tada bi nam vjerojatno i ovi zakoni koji su bili isključivo financijske naravi bili možda jasniji. Međutim, ono što sam želio vam kazati da se zalažem za to, jer pojedina područja od posebne državne skrbi danas, nakon što su nek proteka godina, imaju uređenost, prihode daleko veće nego mnoge jedinice, općine i gradovi u kontinentalnom dijelu Republike Hrvatske i da im se skine kompletan benefit koji sada po zakonu imaju. Ono što je izuzetno važno i što mislim da se ne bi smjelo raditi razlika, a po Ustavu smo svi jednaki, svi imamo jednake prava i mogućnosti, i smatram da je ovaj način indeksacije, indeksa razvijenosti ključan faktor i da moramo konačno prerezati i krenuti. Ono što meni još uvijek, vjerujem da bi vama bilo, svima nama puno jasnije, da znamo da li je indeks razvijenosti u skladu
sa određenim normativima, standardima koji vladaju u Republici Hrvatskoj. Na repliku odgovara Mladen Novak. Hvala lijepo. Uvaženi potpredsjedniče Sabora, imao sam prilike pogledati nacrt Zakona o regionalnom razvoju, ali ja sam upozorio na to da mi sad imamo neko prijelazno razdoblje od godinu dana. Da je jedinica lokalne samouprave na zdravim nogama, ako im ukinete, da posluje sasvim bez problema. Ako im sad ukinete 20, ali vjerujte mi ovima svima i više od toga, 20% prihoda njihovog proračuna, ma imat će itekake probleme. A kamoli ovi koji su svi u kolapsu. Činjenica je da cijeli taj potez, ovo što smo mi danas spominjali u nekoliko navrata, nemate, tu i tamo imate nekog čovjeka, ali većinom nemate uopće. Ne želim, inače sam protivnik toga da svako malo apostrofiramo rat, ali sjetite se da itekako teške borbe su vođene tamo, a mi smo sad nekim administrativnim metodama i upravljanjem s državne razine doveli da to područje uopće nema stanovništva. Da ono malo ljudi što je tamo da bježi, ako iko ikako može, ako iko ima ikakvu slamku spasa da se nekud izvuče, on odlazi odande. Jer nema uvjete za život. Taman da ima neku silnu volju, ljubav prema prirodi i ode dole živjeti, ali šta će? Gdje? Nemate signala za mobitel, nemate, do najbliže benzinske vam je otići preko u Bosnu, pod uvjetom da niste bili baš ono neki tamo u nekim postrojbama pa vas još i dole ostave. Mislim, ne, ako želimo da to bude stvarni dio Hrvatske, a ne samo na kartama, onda trebamo ga i uključiti u život Hrvatske. A to ovaj zakon sigurno ne daje doprinos tome, čak šta više. Ovaj zakon radi suprotno od toga. Hvala. Druga replika, Marijan Škvarić. Hvala. Uvaženi kolega, prije svega bih htio, nakon evo vaše rasprave, da vam što prije zaželim da postanete čelnik određene grada ili općine, ili da čak u vašem klubu imate mogućnost pitati nekog čelnika koji vodi grad, općinu, županiju. Jer bi onda vidjeli da imaju mnoge stvari koje se definiraju. Prije svega, efikasnost. Da sad zbrojimo unazad 10 godina, 15 godina koliko vrijede ove potpore, 10 godina brdsko-planinskog područja, koliko su se silni novci ipak uložili u ova područja. I sada gledate efikasnost, što je netko napravio s tim novcima, onda bi recimo rekli primjer dječjeg vrtića u Hrvatskoj Kostajnici, da bi analizirali malo stanje, onda prije svega ko je kriv? Pa prvo je kriv onaj koji je svoju općinu doveo takvu situaciju da je toliko u dubiozi, minusu, da ne može plaćati ništa, niti čak svoj dječji vrtić. I onda je pitanje, a zašto bi mu neko trebao ići pomoći kad je sam kriv za to što se je napravio? S druge strane, i trebamo pomoći jer ova djeca nisu kriva zbog toga što je to netko kriv što je napravio takvu dubiozu, jer ima i puno siromašnijih općina gdje se pravilnim vođenjem projektima i programima nije došlo u takvu situaciju. Znači, bitno je visina sredstava koja su je dato takva područja i pitanje ko je nešto iz toga iskoristio. Neko iz tih novaca radio fontane, radio je stadione, a netko je koristio ono da si poveća kapitalnu investiciju, da si poveća komunalni standard i ostale stvari. Znači, treba malo pogledati kako su se ta sredstva trošila. Odgovor na repliku, Mladen Novak. Hvala lijepo na, prvenstveno na dobrim željama. A evo ja vas, uvaženi kolega, pozivam da dođete mjesec dana živjeti u dvor na moj trošak. Sve vaše troškove ću snositi, s obzirom da ih nećete imati, struje najvjerojatnije neće biti. A možete i upravljati gradom, evo što veli kolegica, možete. Ja vjerujem da bi dogovorili sa s kim god hoćete dole, da bi dogovorili da bi vam svako prepustio što god vi želite. Možete, jedno je pričati iz perspektive, ja poštujem svaki kraj naše domovine. Ja ga poštujem itekako. Ali imajte i vi zeru poštovanja prema tom kraju dole. Treća replika, Branko Vukšić. Uvaženi kolega Novak, već je nekoliko puta rečeno da postoje dvije Hrvatske, postoje možda i više, postoje jedna elitistička Hrvatska u kojem je normalno kupovati automobile ne skupe, nego 230 tisuća skuplje
nego što su trebali kupiti. I tada ministar koji je, kaže ja nemam ništa s tim, a za njegovo ministarstvo je, nema nitko ništa s tim, a automobili su za ministarstvo, kaže da ti skuplji automobili nisu imali karakteristike koje su oni tražili. A tražili su takve karakteristike da se može samo taj automobil kupiti, samo što nisu i tablice nacrtali koje trebaju biti gore. Pazite, 230 tisuća kuna je skuplji automobil. Što bi to značilo za vrtić u Kostajnici? Kažu, ne može se to pretakati jednog i drugog. Pa ne može, može se voditi politika u kojem se želi napraviti čim manje razlike između te elitističke Hrvatske i one Hrvatske u kojima, vjerujem vama, a i bio sam nekoliko puta na tim područjima, gdje stvarno kad ste na cesti i kad nemate signala i kad padne mrak se počnete plašiti. Jer nema ni žive duše na cesti, nema rasvjete, nema ničega. To je ta Hrvatska. O toj Hrvatskoj se rijetko kada želi govoriti, kao da bi se htjelo gurnuti sa strane, kao da nam je gotovo žao šta smo to uopće išli oslobađati. Šta nam je to trebalo? Prema tome, maćehinski se odnosimo i ovaj zakon, ovi zakoni koje danas, u kojima danas raspravljamo, samo pridonose tome da se napravi čim veći jaz između onih koji imaju i onih koji nemaju, odnosno za nekoliko godina ćemo konstatirati da će biti ti krajevi pusti od onih nenaseljenih otoka na Jadranu. Odgovor na repliku, Mladen Novak. Hvala lijepo. Pa evo, zahvaljujem kolegama iz susjedstva, iz kluba HDSSB-a koji su si dali truda pa su povadili čak i ove podatke. Čisto kad već spominjemo te automobile, Toyota je kupljena, Toyota su kupljene za 72,9 milijuna kuna, a Mitsubishi su, bila je cijena 40, mislim da ovo piše 9 ili 7, ne znam točno, što znači da je razlika od nekih 30 i nešto milijuna kuna, 30 milijuna kuna, s tim što je u početku Mitsubishi bio skuplji pa je dao jeftiniju ponudu, zato na količinu je dao sniženje, ajmo reći to tako. 132 vozila su kupljena, pa sad fino 132 vozila puta 200 tisuća kuna, koliko je razlika cijene po jednom vozilu, pa ne da bi dječji vrtić u Kostajnici procvjetao, nego ja vjerujem da bi u svim tim područjima od posebne državne skrbi procvjetali vrtići. Ali moram se osvrnuti na još jedan detalj koji je ovako se provukao kroz raspravu, a to je način života dole. Sad je novi prijedlog zakona o mirovinskom osiguranju, pa je rečeno između ostaloga da mirovine će se isplaćivati na tekući račun, a samo onima koji žele, koji to naglase posebno uz plaćanje u pošti. Sad vas pitam, na potezu od Dvora do Kostajnice, od Gline do Dvora, koji god hoćete potez tamo izaberite, nađite mi bilo koju poštu, nađite mi bilo koji kakav ured, gdje on to može obaviti. A prvenstveno pri tome uzmite u obzir o kojem stanovništvu pričamo. Pa i onda kad kaže premijer o sanaciji, bit će prilike. Nova replika, Ivanka Roksandić. Hvala gospodine potpredsjedniče. Kolega Novak, i vi i ja dolazimo s ovog područja i živimo život tih ljudi svakodnevno, nam se javljaju. Vi ste u svojoj raspravi dotakli gotovo sve segmente i ono što ja nisam prvi puta naglasila, što je zaista jedna opasnost na koju ni Ministarstvo obrazovanja, ni županijska vlast, nitko osim onih ljudi koji tamo žive ne upozoravaju, a to je odlazak naših srednjoškolaca na školovanje izvan teritorija Republike Hrvatske, ali ne u atraktivne škole, nego u školu iz Dvora i onoga cijelog Pounja preko u bivši Bosanski Novi
Novi ili kako se to sada naziva Novigradom. Je li im je tamo jeftinije školovanje, je li ne plaćaju prijevoz do Kostajnice koji je skup, a kamoli do Siska i dalje. O tome bi se dalo pričati. Vi ste još nešto dotakli. Želim vas podsjetiti, kolegice i kolege, da mi ove godine nismo, to jest naše Ministarstvo regionalnog razvoja i europskih fondova, ili ću reći bolje vladin ured u čiju smo nadležnost to prebacili. Sjetite se, u proljeće smo svi raspravljali o osnivanju toga vladinog ureda koji će brinuti o stambenom zbrinjavanju na posebnoj državnoj skrbi, a nismo izdali ove godine, kolegice i kolege, to ni jedno jedino rješenje za poticanje mladih za naseljavanje u te krajeve. Do sad smo davali besplatni građevinski materijal za prvu nekretninu, da se mladi ljudi naseljavaju, da im pomognemo ili obnoviti kuću ili izgraditi novu kuću. To je bio dobar program. Ove godine niti jedno rješenje, ovolike hrpe vam stoje u vladinom uredu u Zagrebu, nije izdano. Nije izdano niti jedno rješenje za dorovanje kuća, ne samo hrvatskim braniteljima, nego i ostalim građanima koji žive na području posebne državne skrbi. Pa vas onda pitam zašto? Je li to možda neki novi plan? Možda će to izrasti iz ovoga novoga zakona o regionalnom ustrojstvu? Zamjeniče ministra, kolega Novak, mi smo trebali, a i svi danas u raspravi, i oporba su rekli da je prvo trebalo donijeti taj zakon i postaviti osnove. Bez temelja nema kuće. Odgovor na repliku Mladen Novak. Je, hvala lijepo. To je bio i odgovor isto i uvaženom potpredsjedniku Sabora, gospodinu Batiniću, na njegovu raspravu. Nemam ništa protiv toga da se uvede red i svi smo za uvođenje reda, ali to onda treba biti cjelovito rješenje. Ovo sad je, iskreno rečeno, alibi za pobiranje. Ovo je baš pravi potez superhika. Uzimam onima najslabijima koji se ne mogu braniti i uljevam to onima koji su najjači, jer oni imaju mogućnost odlučiti što žele i kako žele. Ali počeo sam u prethodnoj replici, pa ću i sad nastaviti, a vezano i na ovu vašu raspravu. Nema dugo je povodom štrajka liječnika premijer rekao da danas više nemamo u ovoj državi. Dva sata možemo s bilo koje točke do bilo koje točke. Jer možemo samo ko i s čim. Stanovništvo tih područja uglavnom niti ima s čim, ali niti može za dva sata doći do bilo gdje. Ali to je jedan dokaz kako se mi kao država odnosimo prema tom području. Prema do kuda dođu za dva sata i s čim i tko. Oni stari ljudi koji su ostali tamo, prvo niti imaju mobitel, a i da ga imaju, dole signala nemaju. Ako im treba hitna pomoć, koga da zovu? Nema hitne pomoći do Siska, to je, mislim, i to je još jedan primjer kako se odnosimo prema tim područjima. Hvala. Nova replika, Boro Grubišić. Hvala lijepo. Kolega Novak, jednom sam pričao gospođi Roksandić kako sam putovao noću od Cetingrada do Topuskog. Probajte otići pa danju jedan put, nijedne kuće, nijednoga čovjeka, na 20-30 km nema. Isto tako na području Sisačko-moslavačke županije, ovaj takozvani meki trbuh Hrvatske, ostaje potpuno prazan. Prazan potpuno. Još sada i pošte ukidaju, pa to je strašno. Ministarstvo regionalnog razvoja i mjere koje se poduzimaju išle su zatim prije da se izgrade kuće, da se dadne materijal za izgradnju kuća. Ali od kuća se ne može živjeti, od kuća se ne mogu slati djeca u školu, ne možete im platiti autobus. Nemate mobitelskog signala, morate ići na neko brdo najbliže da bi uhvatili signal. Nemate širokopojasnog interneta, nema ništa. Slična stvar sa školovanjem je i u Slavoniji. Djeca iz Gunje idu u srednju školu u Brčko, preko mosta. Iz Slavonskog Šamca u Bosanski Šamac. Dakle, ono je distrikt Brčko, ovo je Republika Srpska. Vrtić u Kosta, pa šta bi će reći ljudi u Kostenici kada vide ovaj paradoks od natječaja za Mitsubishi i Toyota policijskih automobila. 42 milijuna, ja bih rekao preplaćeno.
Slična situacija je bila i sa, da ne sad jednu stranu ne kudim, ali i sa vojnim kamionima, sa vatrogasnim vozilima prije 10 i više godina itd. Dakle, razbacuje se na jednoj strani, a ovdje zaista, kako ste rekli sami, onu jadnu, golu sirotinju gulimo do zadnjega. Odgovor na repliku, Mladen Novak. Takozvani meki trbuh ili suha međa, što je zovu dole, to je područje, ja ne znam, volio bi, evo ne samo kolegu sam već pozvao da dođe dole, ali volio bi kad bi zamjenik ministra, evo i njemu nudim iste blagodati na moj račun, da dođe dole, da mjesec dana proživi, da uživa u blagodatima područja koja su pod posebne, od posebne državne skrbi. Da vidimo koliko je to država skrbna prema tim i takvim područjima. Posljednja replika, Stjepan Milinković. Zahvaljujem gospodine potpredsjedniče. Pa kolega Novak, pozorno sam pratio vašu raspravu i suglasan sam sa svim. I posebno me je ganulo onaj dio kad ste govorili o načinu života. Budući poznam taj način života i prije i za vrijeme rata i poslije rata. I uistinu kad se spomenu i ova i prometna povezanost i ove veze i pošta, nema tu govora niti o kvaliteti bilo kakvog života. I kad govorite o Komarevu koliko je žrtvu podnijelo, pa ni jedan napor, ni jedan zahtjev nije suvišan za taj dio. I onda se govori o nekim kamionima novca koje se dovode, pa molim vas lijepo, to je apsolutno, a posebno je zaprepašćujuće kad se kaže da su dječji vrtići. Dječji vrtići ili ona mala škola, predškola ili kako god je zvali, kaže sad je to nije potrebno. Pa kakva je to ravnopravnost, jednakopravnost građana u ovoj lijepoj našoj, da se omogućuje svoj, a govorimo o ravnomjernom razvoju naše domovine. Naravno, spomenuli ste i moment legalizacije. Pa svatko je ovdje čuo, govorili smo 100 puta, da je ona preskupa. Preskupa je u svakoj sredini. Ja sam govorio nebrojeno puta o toj legalizaciji, da u našem ovom dijelu koji nije osjetio rat, da je jednostavno kad naši ovi umirovljenici, časni koji su skrbili, radili godinama, oni hoće legalizirati svoje objekte, svoje vikendice i tako dalje, jednostavno im je to nedostižno. Upućivali su, nema sluha. To je ona poruka koju ste vi govorili. Držim da treba imati više sluha, pogotovo za ova područja koje su podnijeli tako veliku žrtvu. Hvala lijepo. Odgovor na repliku, Mladen Novak. Hvala lijepo kolega, slažem se sa svim u potpunosti, sve potpisujem, ali mi je ovo prilika da napomenem još jedan element silne brige za to područje od posebne državne skrbi. Hrvatske željeznice, kakve god jesu da jesu, ali još su uvijek u državnom vlasništvu. Kao saborski zastupnik uputio sam molbu, prijedlog upravi Hrvatskih željeznica, odnosno HŽ Putničkom prijevozu, da se uvede, da se vrati večernja linija koja omogućava učenicima, đacima i radnicima koji rade, jer dole nema posla, koji rade na području Siska i Zagreba. Nema sluha. To je još jedan od pokazatelja na koji način mi vodimo brigu o tim područjima, o tim građanima. Hvala.